sam pola. Trebaš mi. Treba mi tvoje zagrlje. Tvoje su oči plamen. Treba mi dom da nepoznati dijelovi mene izađu iz krovišta. Ali bojim se dopustiti da mi priđeš bliže. Drži me čvrsto dok puštam strah i tugu iz dubine. To ne mogu sama. Ako se nasmijem, smij se sa mnom. Budi tu i sva postajem tijelo. I nestajem. Postajem stvarnija, a kao da prestajem postojati. Tvoja ruka na mojim leđima na trenutak prekida disanje. Postajem ti. Postajem tvoja snaga. Tvoja odlučnost. Tvoje tijelo. Da me uvlačiš u sebe. Granice između tebe i mene blijedi i nestaje. Moje misli, moje tijelo bore se jedno s drugim. Ne želim te iznevjeriti. Jesam li ti dovoljan? Zaustavljam vas. Ti čekaš, čekaš minutama, danima, godinama. I na prvi pokret mojeg tijela ponovno me prožimaš. Postojim za tebe, kroz tebe. S tobom. Osjećam tvoj miris, dah i bokove kako se prelijevaju iz pokreta u pokret. Osjećam da mi vjeruješ. Sam, samo sam pola.